E, pozdrav, dragi moji, imamo još jednu priču, ovo će biti generalno čitanje, samo za možda jednu od vas. Znači, ovdje je jedna priča, ovdje kao da se nekom, ne znam, nagomilalo sve nešto na dušu, na srce, na život, jeli ovdje kao da sve samo na jednom mjestu, nekako osim jednog drvca, tako gore. Ovdje nekako kao da smatram da nema nečemu pomoći, kao da nečemu nema pomoći, tako imamo mišljenje. Jer ovdje piše i pomoć je na putu, međutim je tu okrenuto naopačke, kao da nekako neko nam ne pomaže. Ovdje kao da se moramo osloniti na nebo ili se oslanjamo jednostavno na one energije koje su na nebu, na Boga nekako. Jer neko nam ne pomaže, a mi se oslanjamo i vjerujemo da će nam nekako nebo u nečemu pomoći u ovom našem ovdje nekom haosu. Ovdje kao da ima puno nekih stvari, puno nekog haosa, jeli, nekako kao da o svačemu nečemu se ovdje razmišlja. Ovdje imamo nekako bez straha, imamo neko zajedništvo, pa onda ovdje zeznuti stvar, kao da nekako ne želimo nešto zeznuti. U nekom partnerstvu možda, ovdje nekako kao da želimo sreću, ovdje želimo možda čak i slobodu, jer ovdje smo, letimo, raširili smo ruke i hitamo negdje prema nekom, prema nečemu, kao da želimo tu neko oslobođenje, jel, iz nečega. Ovdje imamo sličnu energiju, ali kao da to želimo nekako iz srca, nekako u grudima nam je ta želja za tom nekom, da raširimo ruke i da nekako glavom prema gore, prema nebu raširimo ruke kao da smo sretni, kao da nekako želimo ovdje neku sreću, jeli? Ali kao da ta sreća ili to nešto što mi želimo da proslavimo, da nekako dočekamo raširenih ruku tog nekog ili tu sreću. Ovdje kao da postoji nešto što je poput nekog patuljka koji je malo nekako trom, kao da nešto sporo ide, kao da ova naša želja da nekog dočekamo raširenih ruku ili da se radujemo nekom oslobođenju, nekoj sreći, kao da to nekako tromo dolazi, kao da nekako to dolazi jako sporo, jer ovdje nekom, kao da je ovdje nekako nekom naglašen nos iz nekog razloga, kao da neko tu je, može nekako da se ljuti, na primjer, ili nekako smo suočeni s nekim vlažima ili tako nekako nam mogu energije reći. Ovdje nekako bez straha, mada je to malo otišlo i naopačke, jeli? Ovdje kao da postoji i neki strah glede nekog zajedništva. I opet ta zaštita. Zaštita je tu, međutim nam je okrenuta nekako naopačke, jeli? Zaštita je tu kao da nekako za neko zajedništvo. Zajedništvo sa nekim. Mi bi volili da to nekako da nemamo straha u našoj vezi. Saradnja i više sa druge strane. Mi bi želili nekako da sarađujemo možda u nekoj toj našoj vezi najiskrenije. Da postoji saradnja i više od te saradnje u tom nekom našem zajedništvu. Možda u ljubavi, možda u vezi. I da se nekako ne plašimo nečega. Kao da imamo takve energije, imamo takvu želju. Želimo nekako da zaštitimo neko naše zajedništvo sa nekim. Ovdje nekako iznad zeznuti stvari, kao da nekako imamo sumnje, najiskrenije, možda sumnjamo u osobu, kao da imamo ovdje na glavi jednu veliku kapu, jednu veliku tačku, kao da stalno nam se motaju po glavi neke misli, na primjer. Možemo imati nekako pet nečega, 5 dana, 5 mjeseci, nekako kao da o nečemu razmišljamo, a može biti i broj 9 najiskrenije, tako nekako ja to vidim. I ovdje nešto što nas optereti, pa tu imamo mnogo nekih
kad o jednom razmišljamo kao da razmišljamo o više stvari oko toga i onda kao da je tu sve to istačkano, jeli? Kao da jedna ta tema koja nam je nekako u glavi kao velika jedna kapa, iz toga kao da proizilazi više misli, kao da nam se misli nekako razgranaju i odu negdje u daljinu, kao da se nekako rasprše pa postanu ne jedna misao, već hiljadu jedna misao, tako nekako imamo takve energije. Ovdje definitivno kao da smo nekako malo namršteni, malo ljuti, malo nekako nismo nasmijani, kao da imamo želju da nešto malo bolje vidimo, kao da nekako nam jedno oko je izraženije od drugog. To znači kao da nekako imamo želju da nešto malo bolje vidimo. Tako nekako, jer smo u nekim tim energijama koje nas nekako ne čini zadovoljnima. Jer ovdje nemamo osmije, već su nam usta nekako okrenuta prema dole. Ono kao da i nismo često nasmijani, kao da tu osmijeh nekako fali, manjka, izostaje. I onda kaže zeznuti stvar, kao da imamo osjećaj da neko će zeznuti stvar ili da je neko zeznuo neku stvar sa nama u nekom zajedništvu, jeli? I da neko nas ne želi, jeli? Imamo osjećaj da nas neko ne želi, da je neko nekako krenuo nekim putem da nešto zezne i u tom našem zajedničkom možda životu, jel? Kao da imamo takve tu energije i možda neko ima osjećaj da ga druga energija ne želi, jel? Kao da nekako smo zbog toga možda ovdje nekako tužni i u velikim nekim mislima koje se mnogo granaju na sve nekako te strane. E sada, duga šetnja nam je nekako okrenuta na opačke, jeli? Ta duga šetnja kao da se ne dešava, kao da možda ne šetamo sa nekim, na primjer. Ili duga šetnja također nekako je nešto što smo možda s tom osobom kao da smo dug vremenski period, na primjer, šetali zajedno u našem životu i kao da nekako to staje, ta zajednička šetnja prema dalje. Kao da je nekako zastala ta naša duga zajednička šetnja kroz život, na primjer. Ovdje imamo duge zvjezdane noći, što nam nekako je opet okrenuto na opačke. Ovdje kao da nekako ni noći nam nisu kao što su nekad možda bile. Jer na večer, obično kad smo nekako, na primjer, s partnerom, onda dočekamo nekako, to su nam duge noći, jel, koje traju dugo, ne spavamo, znači bavimo se s našim partnerom. I ovdje kao da i to nekako je okrenuto na opačke, kao da više ni duge zvjezdane noći ne provodimo zajedno i kao da više nekako ne šetamo skupa. Neko ima takav osjećaj i kao da iz toga opet proizilazi da nas neko ne želi ovdje. Iz toga nekako kao da shvatamo da nas neko ne želi ili mislimo, ili smo opterećeni s tim i mislimo da je to tako. Sve nam je ovdje nekako zgutano na jedno mjesto, kao da ste opterećeni jednostavno, kao da zvoni neku zvonce, kao da nekako ta duga šetnja i te noći zvjezdane koje više nekako ne provodimo zajedno, kao da nam to stalno zvoni u našoj glavi, kao da nas stalno to podsjeća, jeli? Nekako upravo na tu našu neraspoloženost, kao da nam to čini tu našu neraspoloženost najiskrenije, tako bih ja to vidjela. I ovdje možda osjećamo nekako neku vrstu nemoći, kao da ne možemo nešto da promijenimo, mi bismo, ali ne možemo. Čak nekako o tome i ne govorimo, možda čutimo, možda nekako se ne žalimo, na primjer,
ili to nekako ostavljamo za sebe i kao da nam to možda predstavlja jeli, i neko opterećenje jer nešto ne izgovaramo. Kao da smo nekako nemoćni. Mi imamo možda, kao da ovdje ne pričamo o tome ili to ne komentarišemo ili ne govorimo, a ćutimo i u sebi nekako trpimo. I iz toga što mi to nekako trpimo, jeli, što ne govorimo, ne ispričamo, ne izreknemo, kao da nekako se ljutimo, možda i na druge, i na sami, na sebe, možda i na partnera, ako je ovdje partner u pitanju. I kao da želimo, znači, želimo isukati taj neki mač, jeli, i želimo mi nešto da kažemo, ali ljuti smo. I da mi ne bismo sad nekako izazvali možda, ne znam, neku svađu s tom našom ljutnjom, jer želimo nešto da nekom kažemo, ali da kažemo putem mača, a mač je uvijek nekako oštrina razgovora, mi radije nekako tu šutimo, kao da ne želimo da izazivamo nekako neki konflikt, na primjer. Sada svjetlost, svijeće, ne znam šta vam to znači, vi ćete to da znate. Svjetlost svijeći imamo s jedne strane i tvoje oči. Ovo je kao da nekako volite možda partnerove oči, jer ovo je kao da tvoje oči nekako. Oči su nečije ili lijepe ili bitne ili značajne, oči nekako su vam važne, bitne. Da li imate vi lijepe oči ili razmišljate o partnerovim očima ovdje? I nekako svjetlost svijeće, možda su nekom oči prekrasne kad nekako pod svjetlost svijeće, na primjer. Imamo i takvu neku poruku, jeli? I ovdje kao da zaista nekako to razvijanje, jeli? Traji nekako, kao da duži vremenski period, to godinama nekako pamtite, možda oči, nečije oči, pod bojom svijeće, kako kao da vam je to ostalo duži vremenski period u sjećanju, na primjer. Možemo imati takve energije. Ovdje kao da je srce nekako jako izraženo, jako bitno, kao organ, osjećati osjećanja, i kao da je nečije srce nekako ovdje tamne boje, što može biti, na primjer, što može značiti da nam je srce nekako, kao da nam je promijenilo boju, kao da je nekako malo pocrnilo, malo opterećeno, na primjer. Jer nam je sve ono što vidimo i uočavamo sa okom, povezano nekako sa srcem, i sve ono što mi sad gledamo i posmatramo, kao da nam to srcu nekako ne godi, kao da nam to srcu uopšte ne odgovara. Ono što mi vidimo, naše srce to nekako ne odgovara mu, naše srce kao da to ne želi da prihvati. Jer, sljedeća energija je nekako jedna energija koja mene podsjeća, na primjer, na jednu tikvu za Halloween, ali jedna tikva koja je nekako ima strašan ono nekako izgled, jeli? Pa nekako značenje toga svega je kao da nekako doživljavamo u životu da nam bude nekako nešto zastrašujuće. Halloween je vrijeme nekako koje nosimo maske, vrijeme u koje nosimo maske, jel, gdje se poštuju nekako te mrtve duše, pa tako nekako nam je to i taj izraz te tikve nekako kao da je zastrašujući, ono nije nam ugodno i nije nam lijepo. Kao znači da ima jedan period tu gdje nekako smo možda zastrašeni, možda se plašimo nekako nečega ili nam nešto oku ne odgovara.
kao da nekako sve to što vidimo zastrašuje nas i srcu nam tu ne odgovara. Jer opet ovdje imamo to oko i opet nekako taj izraz, ali može biti i kao neki medo ili kao nešto, ali nekako ružno nas gleda, kao da nas nešto plaši, kao da nas nešto jednostavno straši. Ovdje možemo imati i osobu koja je, na primjer, roditeljska figura. Osobu koja ima utjecaj negdje na radnom mjestu, jer medo nam je obično osoba koja je na radnom mjestu na nekoj jako dobroj, na primjer, poziciji. Medo je uvijek neko ko je bogat, neko ko je na poziciji. Možemo imati i takvu ovdje nekako energiju, ali mi sve to što vidimo kao da nekako nas plaši, nekako nas straši i nećemo opet da to kažemo, kao da opet nas to nekako, opet to kao da ćutimo najiskrenije. Mi posmatramo, srce nam nije u redu, ovdje vidimo nešto, jeli, ali opet nećemo da govorimo. Kao da ne želimo da govorimo, kao, možda zato što smo roditelji, jer ovdje imamo jednu patku koja opet neće to da kaže, jer joj je kljun napravljen od te tikve ili od tog mede i ona to neće da kaže, možda zato što je roditelj. Zato što je neko roditelj, jel, kao roditeljska figura i nećemo nešto da iskažemo zašto nas srce tu nekako, zašto nam je srce potamilo ili zašto nas nešto opterećava, što posmatramo, zašto nas nešto opterećava. Ili posmatramo osobu koja je, na primjer, uspješna, partnera ili nešto nas opterećava u srcu i mi to opet nećemo da kažemo. Ili zato što smo roditelji ili postoji neki razlog zašto mi to nekako želimo da očutimo. Jel, ovdje možemo imati jedno slovo T, na primjer, i ovdje kaže trokut, oni, ti i ja. Međutim, ovaj trokut nam je okrenut na opačke gdje kaže oni, ja i ti. E sada, volim i nekog drugog je na opačke. Znači, ovdje može biti jedna situacija, na primjer, gdje nije neki ljubavni trokut. Jer kao da nam je to okrenuto na opačke, ovdje možda vi smatrate da partner ima nekog drugog u ljubavi, međutim kao da to nije slučaj. Jer, i kao da sumnjate u taj trokut. Oni, ja i ti, znači neko treći i mi. Međutim, volim i nekog drugog, to je okrenuto na opačke ovdje, kao da imamo sumnju koja nije nekako, možda sumnjate, ali to nije istina, na primjer. Možda sumnjate, možda vas intuicija nekako navodi da sumnjate u partnera, međutim, kao da ne postoji ljubavni trokut, kao da partner nema nekog tamo drugog u ljubavi, niti voli nekog drugog u ljubavi, a vi kao da možda sumnjate u to. Ovdje imamo slovo T i slovo P, ako to kome nešto znači, ili nam može biti i slovo R, jeli? Imamo slovo T, slovo R ili P. Možda nam to nešto znači, ime, prezime, slovo u imenu, prezimenu, jeli? E sada, jedna energija koja kaže nekako ovdje kao da s nekim, na primjer, želimo isto misliti, kao da želimo biti istomišljenici u nekim stvarima, ali se osjećamo u tome usamljeno. Kao da smatramo da partner ne misli kao mi i onda automatski se nekako mi osjećamo usamljeno. A to što mi želimo da nekako partner ima iste misli kao mi, ne želimo to iz nečeg što je loše, već kao da idemo s nekim anđelskim energijama prema tome, kao da smo iskreni, kao da nekako želimo s partnerom biti istomišljenici iz dobre namjere, ali kao da smo sami u našem mišljenju, kao da smo osamljeni
u našem mišljenju, kao da sami nekako razmišljamo malo drugačije nego što to radi naš partner. E sada sljedeća energija. I možda energija koja nam nekako daje neki savjet, jel? Jedan savjet je trebamo, na primjer, da uravnotežimo neku vagu. Jer kao da nešto vagamo i kao da nam je jedna ruka podignuta malo više od druge, kao da moramo napraviti, na primjer, neki balans. Balans u nečemu, balans u partnerstvu, balans u nama samima. Kao da je balans u pitanju, kao da nekako nam je balans unutra nas ili u partnerstvu nekako narušen ili poremećen, i kao da moramo taj balans dovesti u red najiskrenije. I na drugoj strani opet nekako kao da ne možemo da se izbalansiramo. Ili nam je jedna strana nekako nakrivljena, ili nam je druga strana nakrivljena, uvijek nešto drugo prevagne. Kao da ne možemo da pronađemo tu ravnu liniju, već uvijek nam je jedno manje, jedno više, nečeg nam, kao da nam je nečeg manjak, nečeg višak, pa onda nam je nečeg višak, nečeg manjak, kao da uvijek nešto fali, uvijek nešto nedostaje, ili imamo osjećaj da nam nešto nedostaje, uvijek nekako kao da nismo zadovoljni, kao da nismo u balansu, smatramo uvijek da nešto je višak, nešto manjak, i onda je opet nešto višak, nešto manjak, kao da nekako ne postoji taj balans u nečemu, jer vi ćete to bolje znati nego ja. I ovdje definitivno kao da se osjećamo izolirano i usamljeno. Ovdje kao da imamo osobu koja se osjeća da je nekako izolirana, izolovana, usamljena, zatočena, zatvorena, sami smo, usamljeni smo, nemamo nekako nekog pored nas ovdje također. Bili mi možda unutra negdje, unutra, u kući, u stanu, ili bili mi nekako vani, nekako kao da se osjećamo da smo stalno sami, da smo nekako usamljeni. Ili uvijek osjećate neku vrstu usamljenosti, tako bih ja to vidjela. Ovo može biti savjet karti. Ako ne pričate, kao da je savjet karti, da propričate, da progovorite i da tačno kažete ono što vidite, na primjer. Tačno ono što prešućujete, kao da trebate iskomunicirati, ako je partner, onda s partnerom, kao da morate nekako da iskomunicirate, morate da kažete ono što oči možda vam vide, jeli, i što vas tu nekako srce boli, jel, nešto što posmatrate, kao da upravo to što očutite i što nekako u sebi strpate, sve što ste ovo u sebi nekako zgutali i strpali, sve ovo ste na sebi natovarili, kao da nekako trebate to da iskomunicirate. Ako je partner partneru, da iskomunicirate najiskrenije sve to što vi nekako primjećujete, vidite, trebate i da kažete. Jer ovdje imamo jednu ptičicu koja ima kljun, koja kaže ono šta što vidi, tu je ovo oko, zlatno, i ona nešto vidi i ona to i komunicira, ona to otpjeva, ispjeva, ispriča, jeli? Kao da nekako morate da progovorite. Morate nešto reći, to što čutite, kao da morate reći, jer iz druge strane će vam, kao da će vam ta komunikacija koju uputite s druge strane biti uzvraćena najiskrenije. Kao da je potreban razgovor, na primjer, s partnerom. Vi morate reći to što vidite, što vas nešto opterećava, i s druge strane dobit ćete odgovor na to sve. Kao da ćete dobiti odgovor, jer kao da, na primjer, vi vidite jedno i komunicirate, vaš partner će nekako to s druge strane iskomunicirati, ali iz svoje tačke gledišta, jel? Iz svoje tačke nekako gledišta. Kao da će podijeliti svoju tačku gledišta, vi svoje mišljenje, on će tu i komunicirati i sa svoje tačke gledišta. Ovdje imamo potporu tarota, jel, u ovom svemu. I na kartu svijeta imamo tu cipelicu, znači,
Kao da možda ne trebate zaključiti neki ciklus, kao da ne trebate možda zatvarati neki ciklus jer je ova cipelica izašla nekako na opačke, jeli? Ovdje nekako ne moramo da zatvaramo neki ciklus nečega. Ovdje definitivno, kao da vas karta svijeta ohrabruje da zatvorite možda neki ciklus ovog nečeg što vas opterećava i da zaista otvorite vašu dušu nekako. Kao da trebate se otvorite, ne nekako pomalo da crkućete i pomalo nekako da nešto kažete, već nekako kao da trebate poput trube da zatrubite i da nešto s partnerom nekako iskomunicirate, jer s druge strane ćete dobiti odgovor. Ovdje dva puta isto. Ovdje imamo jednu ptičicu koja komunicira, ali ptičice imaju mali kljunić, jel pomalo nešto cvrkuću, s druge strane i druga ptičica nešto cvrkuće, jel znači. A ovdje imamo patku sa ogromnim nekako kljunom, pogledajte kako to izgleda kao fen, kao fen za kosu, joj je kljun koji šiklja, jel. Ovdje trebate, i s druge strane imamo isto još veću i ovdje nekako taj odgovor koji slijedi, kao da morate baš da sve kažete, ne malo pomalo, već nekako da sjednete i da se fino nekako s partnerom o nečemu ispričate. Tako bih ja to vidjela. Iznad, ovo je trebalo biti sve po jedna karta, 4 karte, međutim, izašlo više, gdje je izašlo više, nekako ćemo tako i tumačiti. Iznad ovih karti imamo još jednu. Jedino je ovo drvce odskakalo od sve ove gomile, kao da vas sve ovo pritišće, opterećava. E sad, jedino ovo drvce je nekako po strani, jel? Ovo drvce koje je po strani može biti upravo nekako neka kapica, na primjer, ili neko to zvonce, izgleda nam kao zvonca, izgleda nam i poput neke kapice. Može biti nekako zima, bitna za vas, vrijeme, zima, zimski period, zima. Može biti također nekako i opet jedna krasna nekako ptičica, opet bez kljuna, kao da opet tu ne komuniciramo, jeli? Međutim, kao da može biti i da će neka komunikacija, na primjer, iskreno da vam kažem, uroditi plodom, jer ovdje imamo opet osobu koja širi ruke i koja je nekako u duši, kao da zrači iz duše, kao da je sretna nekako unutra sebe, sama sa sobom unutra sebe, kao da imamo tu sreću. Ali nekako zašto? Zbog neke, na primjer, komunikacije, što smo nešto izrekli, što smo nešto rekli, možemo da budemo nekako sretni, najiskreni. Ili zbog ovog nečeg možemo da budemo sretni, a mi smo tu, mi šutimo i možda smo zamišljeni, a možemo biti sretni. Ovo ćemo nekako gledati, pa značite o čemu se tu radi. Ostavit ćemo nekako tu sreću. Jel? Vi kao da smatrate da vaš partner definitivno ima kralja novčića, možda čak i suprug, otac, jel, vaše djece. Vi kao da smatrate da ta osoba nekako ima negdje karta ljubavnika je ispod, kao da smatrate da vas vaš suprug nekako s nekim vara, jel? Jer ovdje pogledajte kao da virite, kao smatrate da vas vaš suprug vara, jeli? I tu ima ljubavnicu, na primjer, ili neko partnerstvo s nekom drugom damom, najiskrenije. I sada imamo puno ovdje energija što moramo to da razvrstamo i da vam sad nastavimo čitanje. Kao da visoka sveštenica, možete imati takve osjećaje jer smatrate da je ovo vaša intuicija vam nekako govori, ukazuje na to. Vaša intuicija da vam ukazuje na to ljubavni trokut, na primjer, jer ovdje imamo upravo nešto što se zove, evo, pogledajte, tu se neko udvara, jel, nekom, jeli, sporo to ide sve, ali neko se nekom ovdje udvara, jeli,
Pa onda ovdje imamo mušku energiju koja uživa negdje sa ženskom energijom, jeli? Ona njemu daje ljubav, on pije, ona nema čašicu, ona samo njemu tu udovoljava. Jeli? I onda ovdje imamo tri mača, tu nam je povrijeđeno srce. Da li smatrate da vi vašem suprugu ovdje nekako udovoljavate, on vama ne udovoljava, jeli? I to vam nekako lomi srce, ili sumnjate, a to vam je lažna vaša intuicija, najiskreni. Ovdje kao da sumnjate da vas suprug vara i da ima tu ljubavni trokut, da će tu nastati veliki problem i to vas nekako prepada, straši, plaši, kao da se tu nadvija nešto crno, strašno, ovdje babaroge neke vire, jeli? Kao da vas proganjaju takve, na primjer, misli, kao da vas te misli mnogo plaše, straše, da nekako vaš partner uživa nečiju tamo ljubav. Ili vi udovoljavate vašem partneru, on to vama ne radi, ili vi dajete emocije, a on ne uzvraća emocije i onda vi ste ovdje prestravljeni, prestrašeni. I sve to proizilazi, visoka sveštenica, vaša intuicija, na primjer. Ali to nije vaša intuicija. I onda automatski nekako imate želju za da nekako se naljutite, brzo odete, ali pogledajte šta vas tjera, to niste vi, to nije vaša intuicija. To je nešto drugo, to su strahovi, na primjer. Jer pogledajte šta vas tjera na to, tjera vas kao neki duh da vas tjera. Kao da vas tjera neki strah, na primjer, da tako nekako sumnjate, mislite, a vi ste ubijeđeni da je to vaša intuicija. Nekako, kao da ste ubijeđeni da je to intuicija koja vas navodi, koja vas vodi u tom pravcu, da sumnjate, da ćete biti povrijeđeni, da je tu ljubavni trokut, da vas partner vara. Ovdje neko sumnja u svog partnera, ali neosnovano, najiskrenije. Ovdje mislite da vam priča vaša intuicija, a u stvari to nije vaša intuicija, to su možda samo ti neki unutrašnji strahovi. Tako bih ja to vidjela, najiskrenije. A visoka sveštenica nam nešto taji, jeli vi smatrate da vam neko nešto taji, ona ne priča, jeli ona sve zadrži za sebe. Jeli. A međutim, ovdje što ja kod vas vidim je da vi mislite da ste mnogo intuitivni i da vam intuicija govori da vas partner možda vara. Međutim, to nije slučaj. Ovdje nekako imamo strahove. Ovdje su to strahovi, ne intuicija, već strahovi da nas partner vara. Sljedeća energija je četiri novčića. Ovdje ne želimo dati ono što je naše, jel? Ne želimo dati sreću i sunce nekom drugom. Ovdje želimo da uživamo, da nam bude nekako kao princeza na zrnu graška, jel? Ne želimo ništa da nam smeta, želimo sreću s našim partnerom. Ovdje želimo sreću, djecu, ne želimo nikakvu smetnju u našem životu, tako ja to vidim, ali kao da se zaronite nekako u vaše emocije, kao da se zarovite u te vaše emocije ovdje duboko nekako, kao da zaroni, kao da vas emotivno nešto proganja i kao da vas emotivno nešto ovdje ne samo da vas proganja, nego vas zarobljava u neku situaciju koja, na primjer, iz koje ne možete da izađete. Ovdje smo zarobljeni u nešto i ne možemo da izađe jer smo preemotivni. I ovdje imamo tih pet štapova. Ali pet štapova kako je ovdje ocrtano? Ovdje nije konflikt, jel? Ovdje nije konflikt, već ste vi zarobljeni u mislima u neku situaciju, zato što ste preemotivni, kao da ste zarobljeni u mislima u neku situaciju, da će šta? Da će, ovdje imamo divnu neku kočiju, ne znam ja da li vi to vidite, i ona ide putem, jeli piči, međutim ovdje imamo razbojnike koji žele da je nekako da je opljačkaju, da je zaustave, da je opljačkaju, ovdje su šumski neki ti razbojnici. Vi smatrate da će neko da vam, ne znam, da vas opljačka, da opljačka ovu vašu sreću i vaše zadovoljstvo, da će neko nekako da vam ovdje partnera nekako mazne najiskrenije. Tako ja to vidim i vi ste opterećeni s tim. I ovdje nekako trebate da se radujete i o tome trebate možda da pričate i onda ćete se radovati jer kao da ćete shvatiti da
Ovdje nema ljubavnog trokuta, kao da vas partner vara, nije to, to nije u pitanju. I sa kartom svijeta trebate da zaključite ove vaše gluposti, ova vaša razmišljanja koja nisu intuicija, već su strahovi, kao da trebate prekinuti taj ciklus najiskrenije s kartom svijeta. Kao da se morate osloboditi od ovog tereta ovdje, možda čak i bespotrebnog tereta najiskrenije. Jer šta ja ovdje vidim je broj 10 i broj 2, 10 plus 2, 12, 10 i drugi, drugi, 10 i nešto, ta dva broja su bitna i važna, ali deseta kuća nam je uvijek financije, prosperitet, pozicija na poslu. Možda vaš partner najiskrenije ganja financije, ne znam, biznis, karijeru, novac, možda ima čak i dva posla, možda ovdje imamo proširenje poslova, ovdje imamo ulaganje, ovdje imamo baviti se poslom. Najviše smo na poslu i vi možda zato što partner, vaš partner možda mnogo radi jer je izašao i kao kralj novčića, zato što mnogo radi, mnogo je nekako posvećen karijeri, biznisu, poslu, šta god da radi, nebitno je, možda ima i neku dobru funkciju, na primjer. Ili ne mora da znači, možda ste roditelj, ali kao da je posvećen mnogo poslu, kao da čak možda radi i dva posla, ili mnogo ima nekih tih poslovnih, na primjer, obaveza ili poslovnih ponuda, ili mnogo nekako trči vezano za posao, jer definitivno posao. Posao i posao je taj vaš ljubavni trokut. Vi, vaš partner i posao, to je vaš ljubavni trokut. Nije druga žena, druga dama ili drugi, već kao da ovdje jednostavno je posao ljubavni trokut. I kao da trebate da jednostavno te vaše sumnje nekako odagnate. Jer ovdje kao da je neko posvećen mnogo poslu, a vi mislite da je neko posvećen, na primjer, da ste vi nekako više nepoželjni, jel? Da vas partner više nekako ne želi, jel? Ali kao da trebate bez straha nekako gledati na to vaše zajedništvo. Jer ovdje je neko samo vezan za posao. Vaš partner ide samo da radi, njemu je bitan posao, karijera, da zaradi novac, kao čak i dva posla da radi ili mnogo radi negdje. Negdje nešto mnogo ima obaveza vezano za posao najiskreniji. Ja to tako vidim. Ovo je nekako dugme šta god da vam dugme značilo. Ovdje imamo taj prsten, vašu vezu, kao da je vaša veza ozvaničena, kao da ste suprug i supruga. Ovdje neko voli možda da se modira, neko voli marke ili neko dobro zarađuje najiskrenije, što mi ovdje to zajedno jako dobro ide. Ovdje imamo osobu koja mnogo nekako radi. Ovdje imamo tu vašu ljubomoru, imamo žutu boju olovku, imamo još jednu olovkicu, sivu jednu olovkicu. Ovdje neko možda mnogo piše, ovdje imamo osobu koja je vezana za olovke, jeli, za nauku, za pisanje, za... kao da su olovke bitne, važne. Ovdje imamo i slovo S. Ovdje imamo slovo S. Ako vam to nešto znači, jeli? Ovdje opet imamo jednu štipaljkicu. Kao da se želimo nekako, kao da želimo nešto da zakačimo, znate, sa štipaljkom uvijek nešto zakačimo. Onda imamo taj brodić, kao da možda nekako... možda neki put, neko putovanje s vašim partnerom da planirate, na primjer, da se desi ili da to zajedno nekako isplanirate. Možda će vam to biti od velikog značaja, na primjer, ili će vam nekako goditi. Ovdje imamo definitivno jednu kraljicu, vaš partner je kralj novčića, vi ste njegova kraljica ovdje. Ovdje imamo žensku energiju koja je opterećena sa glupostima i ponašajte se kao kraljica. Vi znate da imate
kad je kraljica nekako u šahu, jeli, ona može svakako da se kreće na sve moguće načine. Ona je jako opasna u šahu, ona vas može pojesti gdje god da ste. I nemojte da gubite nekako iz vida da ste kraljica. To nemojte nikad izgubiti iz vida da ste nečija kraljica, znači, a vi ste nečija kraljica definitivno. Opet imamo to pisanje, to pero, to tu tintu nekako, neko možda mnogo neko piše ili nešto, možda neko voli nekako bowling, jeli? Neko voli možda da ide na bowling, na kuglanje, neko voli možda kuglanje od vas dvoje. E sada ovdje imamo jako mnogo tih planeta, zvijezda, jednostavno sudbina je jednostavno, moramo sudbinu našu da prihvatimo, ovdje nismo bez veze s nekim, kao da je to jednostavno suđeno ovdje, imate želju možda za transformaciju ili trebate se posvijetiti nekoj transformaciji, da nešto se transformiše ovdje, definitivno s tom vašom osobom, kao da uživate najiskrenije ovo drvo života, ništa nam ne manjka ovdje najiskrenije. Ovdje imamo jednu porodicu gdje imamo i ono što je financije i sve, možda čak imate i kuću. Ovdje imamo i kućicu, možda imate kuću, zajedničku kuću ili stan, mada ja ovdje vidim kuću za neke od vas, jeli? Ali vi ste poput Noja. Znate, kad nešto vidite što vam ne odgovara, kao da zarodnite glavu u pijesak i nećete to da, nećete da iskomunicirate, nećete, pravite se da ne vidite. Ili želite Noj, znate šta, Noj želi da izvidi, ima visok vrat, pa želi sve nešto da sazna, da izvidi, tako se možete ponašati. I Noj može također biti jako opasan, kad ga naljutite, on je jako zeznuta jedna ptica. E sad ovdje imate neke male nogice koje nekako kao da nećete negdje da odete ili ne želite negdje da idete, a možda biste trebali ili nekako tome slično. Ovdje imamo jabukicu kao da sumnjate zaista da vas neko tu vara. Možete biti osoba koja voli da dadne poklon ili kao da trebate u toj vašoj vezi. Da napravite jednu transformaciju, da se s vašim partnerom zabavite, na primjer, da nekako mu nešto čak i poklonite ovdje i da s njim provedete neko to zajedničko vrijeme, ali to prisno zajedničko vrijeme, znate. Nekako da nešto pripremite, da nešto transformišete, ovo je bilo sve zajedno s ovim leptirom ovdje, kao da trebate biti mnogo zabavni, mnogo se smijati i biti tjelesni s vašim partnerom i nekako mu pokloniti takve te energije. Tako ja to vidim. Ovdje kao da fali te nježnosti, jeli. Možda vam fali od partnera nježnost, pažnja, ono nešto što je roze, jel, neka nježnost, neka pažnja, možda vam to manjka i vi smatrate da nekako toga nema, pa onda se osjećate ovdje ovako kao što smo ovdje rekli, a nema potrebe za tim. E, ovdje stvarati uspomene zajedno i to vam može biti jedan savjet da stvarate neke krasne uspomene zajedno. Znate, ovdje možete napraviti neki kolač i pitati vašeg partnera tu s nekim kolačem i biti malo nekako luckasti i ovdje se smijati najiskrenije. Ovdje imamo onu biljkicu od koje se smijemo, pa potrebno je malo zabave, malo smijeha, malo nemojte biti tužni da vam usta prema dole vise, već pričajte, razgovarajte, stvarajte zajedničke uspomene. Tako bih ja to vidjela, planirajte možda i neki put, neki odmor da provedete zajedno, da ga odvojite nekako od posla, jer vaš ljubavni trokut nije žena, već je posao. Tako bih ja to vidjela za neki od vas. Ja ne znam čija je ovo priča, ali čija god da je, prepoznaćete se. Vi mislite da ste intuitivni, da ste jedna vještica, da intuicija je tu u pitanju, da vas partner tu vara s nekim i da vi njemu dajete emocije, on vama da ne daje i to vas povrijeđuje. Međutim, to nije tako vaš strah, to je vaš strah koji iz vas priča. A vaš partner je, vjerujte mi, negdje na poslu i radi.
i vaši strahovi vama zadaju ovdje probleme jer vi ne želite da se riješite nekako vašeg partnera i sreći s njim jer vam je s njim baš onako lijepo i emotivno se zamarate sa glupostima i prekinite s tim ciklusom bezveznog nekog zamaranja jer vaš partner je na poslu, njemu je karijera, biznis, posao jako bitan i važan. I kao da mnogo radi ili radi dva posla čak. Tako bih ja to vidjela. Ja vas sve mnogo pozdravljam, sretno i sve najbolje do sljedećeg gledanja.